zdravu Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu našla. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sva slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Ono što me najviše dirnulo bila je molitva Svete Krunice ispred Zagrebačke katedrale. To je jedan znak da su današnji muškarci napokon spremni istupiti kao svećenici svoje obitelji, oni koji predvode molitvu, koji potiču na molitvu, koji se ne srame kleknuti na svoja koljena ponizno i vapiti za obraćenje našeg naroda, obraćenje naših muškaraca i evo pokazati da uistinu moramo biti zagledani u Krista, nasljedovati njegov primjer i jedino ćemo tako evo povratiti pravi identitet muškarca. I kada to riješimo, kada riješimo to pitanje da je svaki muškarac pozvan biti prorok, kralj, svećenik svoje obitelji, evo mislim da ćemo doživjeti preobrazbu u našoj zemlji. Sveti Josip je uzor muževnosti, jednostavno u Svetom pismu nije rekao ništa, ali toliko toga možemo iscrpiti iz njegovog djelovanja, iz njegove žrtve, iz njegove poniznosti da kao kraljevski nasljednik se odriče svog kraljevskog prijestolja, da podigne Isusa, da živi kao siromah u Nazaretu, da bi se Isus uzdigao, da bi uzdigao svoju obitelj. Marija također može biti veliki uzor svim muškarcima. Bila je poslušna Svetom Josipu, mogla je reći da ne ide u Egipat, da se vrate natrag u Nazaret jer je to teško, ali bila je poslušna Svetom Josipu i poštovala njega kao glavu obitelji, tako da može biti velik uzor poniznosti, služenja i malenosti po kojem je onda Bog velik u nama. Muškarac mora biti odgovoran prema svojem tijelu kao prema svojem duhu i duši, znači mora cjelovito rasti, razvijati se prema tijelu prvenstveno, znači ako nemaš svoje tijelo ne možeš imati ni duh i dušu, znači tijelo je temelj, tijelo je ono osnovno, tako u jednu ruku i govori teologija tijela Svetog Ivana Pavla II, tako da mi svoje tijelo moramo, kaže ljubite druge kao što ljubite bližnjega kao što ljubite samoga sebe, znači mi samoga sebe moramo ljubiti i svoje tijelo na način da ćemo se oko njega brinuti, da neće nam biti kanta za smeće o kojoj ćemo baciti sve i svašta, da ćemo se razvijati na području tijela, ali naravno na području duha i duše, jer sve je to povezano. Tijelo ako pati, pati i duh i duša, ako duša pati, pati i tijelo, tako da mi smo jedna nerazdvojena, kako bi rekao Ivan Merz, substancijalno smo povezani i tijelo i duša. Znači mi smo cjelina, jedna jedinka. Zapravo mi učimo kroz naše poraze. I kad padnemo, kad uđemo u pustinju našega života, pustinja je mjesto susreta s Bogom, mjesto milosti, gdje shvatiš da ne možeš na vlastiti pogon, jer je on preslab. Spomenuo sam u predavanju, u nagovoru, da je naš pogon, kad se mi uzdamo u svoje sposobnosti, na drva i ugljen. A Bog nas želi lansirati u svemir i treba nam mlazni pogon. I to je Duh Sveti. To je to kad ti shvatiš da ne možeš, pouzdaš se u Boga i On te diže. I On od tebe čini ono što nikad nisi sanjao. On od tebe čini ono što nikad nisi usudio se pomisliti. To je Bog i to je Božje. I njemu hvala i slava što te ludosti čini i danas kroz sve one koji mu se predaju do kraja. Kroz sve svoje slabosti. Gospode, ja da.
biti odgovoran za svoj poziv, odnosno odgovoriti na svoj poziv. Da bi čovjek to mogao napraviti, morao bi ući u samoga sebe i ono što smo rekli na predavanju, istinski pred Isusa iznijeti svoju želju. Ako ti ne znaš svoju želju, nećeš ni znati svoj poziv. Ja evo često povezujem poziv sa onom dubinskom, ali dubinskom čežnjom, ne ona površinska čežnja koja sad trenutno ti govori budi zidar ili ne znam, voliš taj posao pa ajde, nego poziv je nešto dubinski, ona čežnja dubinska koju Isus traži od tebe da mu izneseš, da ne kriješ, da ne skrivaš. Dakle, da bi otkrio taj svoj poziv, unutarnji poziv na koji me Bog poziva, potrebno je izraziti svoju želju. A onda dopustit da ti Isus uputi riječ, dopustit da ti Isus kaže ok, je li to za mene, nije to za mene, kroz život, ne kroz odgovore, nego kroz život. Glavni izazovi u muškarca u bračnom životu su svakako kako pomiriti to potrebu za stjecanjem materijalnim, s posvećivanjem vremena obitelji, kako prevladati svoju sebičnost i posvetiti se djeci i ženi. Glavne zamke poduzetništva koje vidim da mogu narušiti obiteljskom životu su pretjerana okupiranost poslom, znači da nisi prisutan doma, da ti posao postaje prioritet broj jedan, te druga zamka pretjerano trčanje za novcem, što također mislim da ne bi trebao biti razlog i prioritet broj jedan u životu. Duhovni abortus je situacija u životu kada te Bog poziva na još djece, a ti, ajmo reći, metodama koje crkva dopušta, nekim planiranjem začeća, odgađanjem začeća, ne dopuštaš Bogu da ti daruje još djece. Kad bi rekao koji su možda izazovi danas za kršćane i gdje možda padamo, to je u proročkoj službi, mnogi ljudi ne znaju da mogu čuti Božji glas, ne trude se oko toga, ne rade na tome da nauče, ja bih rekao, dekodirati Božji jezik. Kao kraljevi ne vjeruju da su sposobni donositi dobre odluke, preuzimati odgovornost, olako je se odriču, pogotovo mladi danas žele život bez odgovornosti. A što se tiče svećeničke dimenzije, svetost nije više toliko njima privlačna, ne vjeruju da mogu sami, da su pozvani na svetost, da je ostvaruju, i mnogi ljudi danas ne vole žrtvu i bježe od žrtve, smatraju da je ona preteška ili da je ono život s njom loš, negativan i da neće ostvariti svoje čežnje i svoje potrebe ako će se fokusirati na žrtvu. Što je opet po meni jedan krivi način, kriva slika žrtve. Ispadne da je život kršćanina jedna velika patnja i agonija i da je ono to kršćanin onaj koji nosi križ i doživljava neugodne situacije, što nije tako. Bog pod žrtvu smatra sve, i naše radosti i naš odmor i našu igru i naš hobi i sve, da jednostavno želi da mu to donosimo, da na takav način prinosimo i posvećujemo ovaj svijet. Evo. Da, liderstvo i služenje kod muškaraca se svakako prožimaju. Zapravo pravo liderstvo ne postoji bez služenja. Ovaj svijet će reći drugačije, ovaj svijet koji odbacuje Isusa Krista, on će reći ne, nama treba služiti, pa mi smo muškarci, mi smo mačo tipovi, dok naš lider, prvi lider, jedini lider Isus Krist kaže ne, slijedite mene, vi služite, onda ću ja sa svojim Ocem i Duhom Svetim poslužiti vas. I tu je snaga muškarca.